Lijepo je opet se vratiti. Ne izgleda da se puno toga promijenilo. To je tužitelj! Što on tu radi? Predstavlja se Bogu. Odakle dolaziš? Evo, obilazio sam zemlju. Promatrao sve što se događa. Što on to želi? Što misliš o mom sluzi Jobu? Njemu na zemlji nema ravna. Uistinu je dobar čovjek koji me poštuje i odbija činiti zlo. Da, ali Job ima dobar razlog da poštuje Boga. Stavio si trajnu zaštitu oko njega i njegove kuće i njegovog posjeda. Dao si da uspije u svemu čega se primi. Pogledaj kako je bogat. Ali pruži jednom ruku i uzmi mu sve što ima. U lice će te prokleti. Neka ti bude. Možeš ga testirati. Čini što god te volja s onim što posjeduje. Ali mu ne smiješ fizički nauditi. Job je moj. Tako mi je žao, Mila. Milin otac bio je veliki čovjek. Užasno će nam nedostajati. Molim vas, uđite. Profesore Kvantum, kako je Luka? Gubitak djeda mu je jako teško pao. Puno su značili jedan drugome. Luka je tamo vani. Zašto ne odeš do njega, Ela? Molim vas, uđite svi. Gigi, gdje si? Hajde, dečko. Hajde. Izmo, što to radiš? O, Ela, hvala Bogu da si se vratila s odmora. Strašno je. Čula sam za Lukinog djeda. Ela, ovo je bio najgori tjedan u Lukinom životu. Sve je počelo kad je donio doma školskog ljubimca iguanu preko praznika i ona je pobjegla. Onda je oluja godine pogodila Zelengrad u srijedu na večer i drvo se urušilo kroz krov i slomilo Luki ruku. Onda, znaš da novac koji je Luka štedio od raznošenja novina? Ukrali su mu ga dok je bio na putu da ga spremi u banku. Sve što je moglo poći po krivu, pošlo je, Ela. I sad najgora stvar od svega. Umro mu je djed. Žao mi je zbog tvog djeda. Zašto mi se sve to događa kad se tako jako trudim biti dobar? Luka, ponekad... Prestat ću se truditi! Djed mi je umro. Luka, pošao da sam tražio Igija i... O ne! Super knjiga! Pusti me da ostanem da mogu pronaći školsku iguanu! Vodim vas kako biste upoznali čovjeka koji je izgubio sve što je imao, dok je njegova vjera u Boga stavljena na kušnju. Stanite! To
su goveda mog gospodara! Što se događa? Ej, pazi malo! O, ne! Imao sam jako loš tjedan, gospodine! Ne želiš se petljati sa mnom! Jobovih 500 jarmova volova ukradeno, pa šteta. Sad je nebo oblačno s mogućom vatrom. O, čovječe, moj tjedan ne može biti gori od ovog. Luka! Da razmislim. Moj je dogovor s Bogom bio da ne povrijedim Joba, ali ništa nije rekao za njegove sinove i kćeri. Hoćeš da povrijedi? Ovo izgleda kao sigurna udaljenost od... Tvoji su volovi orali, a magarice pokraj njih pasle kad su iznenada sa bejci navalili na njih i oteli ih, pobivši momke oštrim mačem. Jedini sam ja pobjegao da ti ovo javim. Gospodaru, moj gospodaru! Oganj Boži udario je s neba i spalio tvoje ovce i pastire, te ih sve proždro. Jedini sam ja pobjegao da ti ovo javim. Kaldejci su navalili stričete na tvoje deve i oteli ih. Pobivši momke oštrim mačem, jedini sam ja pobjegao da ti ovo javim. Tvoji su sinovi i kćeri jeli i pili kod najstarijeg brata. I odjednom vjetar se silom digao iz pustinje, udario je na kuće sa svih strana i ona se srušila i sva su djeca poginula. Naša djeca! Zašto se ovo dogodilo? Gospod je dao. Gospod je uzeo. Neka je blagoslovljeno ime gospodnje. Trebao bi biti ljut na Boga zbog toga što se dogodilo, a umjesto toga on ga blagoslivlja. Slomljen, izmučen, uznemiren. Oprosti Bože, ali ovaj put ću ja pobijediti. Ima li gospodar kuće nešto za umornog putnika? Nažalost, moj gospodar tuguje i izgubio je sve što je imao. Jedva ima dovoljno za članove kućanstva. Je li to istina? Izgubio je sve u jednom danu. Svoju obitelj, svoje bogatstvo. Mislim, ja imam stvari koje su mi se dogodile. Jako loše stvari. Koje je Bog dozvolio da se dogode. O, kako Bog to može učiniti? Job sada sigurno mrzi Boga. To je nevjerojatan dio. U sve što se dogodilo, on i dalje blagoslivlja gospodar. To je nemoguće. Nitko ne izgubi svoje bogatstvo, obitelj, sve na ovom svijetu, a da ne okrivi Boga ili pita zašto. Bože, Job će te se tek odreći!
odakle dolaziš? Evo, prošao sam cijelom zemljom uzduž i poprijeko. Jesi li zapazio slugu moga Joba? Njemu na zemlji nema ravna, neporočan je i pravedan, i čvrsto se drži svog poštenja. Koža za kožu, da. Sve što čovjek ima daće za život. Nema boli kao što je tvoja vlastita. Ljudi će učiniti sve da ostanu živi. Pruži ruku, udari Jobovo tijelo s boli, u lice će te prokleti. On će dozvoliti da Sotona to napravi. Neka ti bude u tvojoj ruci. Ha? Ali život mu sačuvaj. Job će osjetiti toliku bol da će prokleti Boga što mu je dao dah života. Gospodaru Jobe, što se događa? Što? Što se događa? Što? Agonija. Tako ugodan zvuk. Koji je grijeh ovo stavio na tebe? On izgleda... Donesi još tople vode. Užasno. Zar si još postojan u neporočnosti? Prokuni Boga i umri. Goriš kao luđaknja. Zar bi trebao prihvaćati samo dobre stvari od Božje ruke, a nikad ništa loše? To je još potrebno da ovom čovjeku slomim vjeru! Stani, razmisli. Umire li nevin? Kako ćeš još tako govoriti? Kada je pravednik bio uništen? Riječi ti zvuče kao vihor. Moje mi iskustvo govori da oni koje si u nevolju gaju zlo. Pravda, na kraju i žanju. Da, gospodin ih uništi. Razmisli kako su sretni oni koje Bog kori. Ne odbacuj disciplinu svemogućega kada sagriješiš. Lijepo od Jobovih prijatelja što su ga došli vidjeti. S ovakvim prijateljima, kome trebaju neprijatelji? Prestanite sumnjati u moju krivnju, jer nisam ništa loše napravio. Mislite li da lažem? Ne znam li ja razliku između dobra i zla? Učinio je da tvoja djeca plate za svoje grijehe. Zašto mu se ne obratiš i počneš živjeti ispravno? Znamo da Bog ne odbacuje nevinu osobu ili pomaže griješniku. Predaj svoje srce Bogu. Obrati mu se u molitvi i odbaci svoje grijehe. Jednostavno se moraš pokajati. Misliš li da su mi se zato loše stvari događale, Ela? Jer sam učinio nešto loše. Znam koliko i vi niste bolji od mene. Što se mene tiče, osobno bih razgovarao sa svemogućim. Želim raspraviti sa samim Bogom. A vi... Vi me obmanjujete lažima. To je smiješno. Mi ti pokušavamo reći i urazumiti te, Joj. Svi ste uzaludni liječnici. Kad bi samo mogli biti tiho, to je najmudrija stvar koju možete napraviti. Što? O čemu ti to pričaš? Job ne sluša. Ma nismo trebali ni doći ovdje. O Bože, dvije mi molbe samo ne uskrati da se od tvog lica ne skrivam. Digni s mene svoju tešku ruku i nemoj me strašiti svojom čudesnom prisutnošću. Tada me pitaj, a ja ću odgovoriti. Ili ja da pitam, a ti da odgovoriš. Reci mi što sam krivo napravio!
Jobe, sa svim lošim stvarima koje ti se događaju, vjeruješ li i dalje da postoji Bog koji se brine za tebe? Volio bih kad bi se riječi moje zapisale ili se uklesale u kamen. Jer dobro znam da moj izbavitelj živi i posljednji će on nad zemljom ustati. Tijelo mi može biti uništeno, ali znam da ću iz njega gledati svog Boga. Da, vidjet ću ga svojim vlastitim očima i ta me misao preplavljuje. Jako me podsjećaš na mog djeda. On je vjerovao, kao i ti. Slušajte, mi mu samo pokušavamo pomoći. Savjetovati ga. Tražiti oprost od Boga. Zar se nećete pozdraviti s Jobom? Učini to umjesto nas. Da sam ja Job, ne bi mi dugo bili prijatelji. Što je bilo? Čini se da Jobovi prijatelji odlaze. Da, govorili su kako je Job kriv i da ga Bog kažnjava, ali on je tvrdio da je nevin. I sad on... Obzirom koliko Job ima sreće, sigurno će ga munja udariti. Ne! Drago mi je da ne nosim šešir! Kad bi barem netko slušao, neka mi sve mogući odgovori! Zašto toliko puno govoriš kad znaš toliko malo? Sada budi spreman suočiti se sa mnom. Možeš li mi odgovoriti na pitanja? Kako sam utemeljio zemlju? Jesi li bio tamo? Sigurno znaš tko je odredio dužinu i širinu. Na čemu joj počivaju temelji? Tko je postavio kamen temeljac dok su jutarnje zvijezde klicale i anđeli se radovali? Kad je more nastalo, postavio sam mu granice i omotao ga gustim oblakom. Onda sam okolo sagradio zidine, zatvorio vrata i rekao: tvoji moćni valovi ovdje se zaustavljaju, dalje ne smiju. Ja sam svemogući Bog, ali ti si prigovarao da sam pogriješio. Sada mi moraš odgovoriti. Znam da možeš učiniti sve i nitko te ne može zaustaviti. Pitao si tko je taj koji bezumno dovodi u pitanje moju mudrost. Ja sam taj i govorio sam o stvarima o kojima ništa ne znam. Stvarima koje su suviše čudesne za mene. Do sada sam te poznavao samo po čuvenju, ali sada sam te vidio svojim očima. Povlačim sve što sam rekao i sjedim u prahu i pepelu da pokažem svoje kajanje. Fazu Bildadu i Sofaru! Što je to? Što je to? To je uragan! Pokrite se! Ono što je moj sluga Job rekao o meni je istina. Ali sam ljut na tebe i tvoje dva prijatelja, jer niste govorili istinu. Zato želim da se vratite Jobu i prinesete 7 bikova i 7 koza kao žrtvu, kako bi me umirili. Nakon toga će Job moliti za vas i ja ću pristati da vas ne kaznim zbog vaše gluposti. Jobe! Molim te! Jobe! Jobe! Oprosti nam! Job nikada nije izgubio vjeru u Boga. Jobe! Bili
smo u krivu! Bili smo u krivu! Molit ćemo s tobom, Jovera! Oprosti nam! Zvoli da dođemo i molimo s tobom! Oprosti, molim te! U svijetu ćete imati mnoge kušnje i teškoće. Ali budite hrabri, ja sam pobjedio svijet. Luka, tu je Iggy! Uhvati ga, Giz! Bravo, Gizmo! Čini se da stvari već postaju bolje. Da, možda bih trebao kao Job raditi na vjeri u Boga kad mi stvari krenu loše. I to nije sve. Kako to misliš? Job me još nešto naučio. Ja znam da moj izbavitelj živi. Posljednji će on nad zemljom ustati. Tijelo mi može biti uništeno, ali znam da ću iz njega gledati svog Boga. Da, vidjet ću ga svojim vlastitim očima i ta me misao preplavljuje. Nakon što se Job pomolio za svoje prijatelje, Gospodin je obnovio njegovo bogatstvo. Zapravo, Bog mu je udvostručio ono što je posjedovao. Također je Jobu dao još 7 sinova i 3 kćeri. U svem onom kraju nije bilo žena tako lijepih kao Jobove kćeri. Poslije toga Job je doživio dob od 140 godina i vidio 4 generacije svoje djece i unučadi. Potom je umro kao starac koji je živio dug, ispunjen život.